Naš gost u Ljubljani je Tomaš Šaunik, politički analitičar. Gospodine Šaunik, hoće li po vašem mišljenju vlada Janeza Janše opstati ili će pasti? I ukoliko padne, ko bi mogao formirati novu vladu? Dobar dan iz zasnježene Ljubljane. Da, vjerojatnost da bi vlada Janeza Janše pala je negdje preko 90%. Teoretsko postoje neke mogućnosti, ali te su stvarno samo teoretske. Jako treba naglasiti da u formalnom smislu rezultati, odnosno izvješće ove komisije antikorupcijske nisu obvezavajući, jer to nije dio državnog sustava, nego je to tijelo koje donosi neke svoje rezultate i želi utjecati pomoću javnosti na političare da sami podnesu neke odluke, odnosno ako je temu potrebno i daju ostavke. Ukoliko vlada padne, ko bi mogao formirati novu vladu? Dakle, vi spomenuto je bilo u uvodu da je danas dan D. U stvari, kako ja gledam kako tako izgledalo do danas, ali kako danas protiče dan, vjerojatno danas do neke konačne odluke o vladi neće doći. Donijet će je spomenute stranke koje ste spomenuli, članice su koalicije i Stranka umirovljenika i Pučka stranka i Građanska lista, ali mislim da bi premijer Janša sa svojom odlukom vjerojatno će još nekoliko pričekat, koji dan naročito, jer sutra odlazi sa delegacijom vlade u Azerbejdžan na dva dana, pa ne vjerujem da bi to već prije odlaska dao neku značajniju odluku. Glede toga koje bi formirao, vjerojatno postoje dvije mogućnosti. Ako ne dođe do izbora i se ne raspusti parlament, nego se samo izglasa nova vlada, povjerenje nekom novom mandataru, onda bi vjerojatno to bile stranke lijeve sredine, dakle socijalni demokrati i stranka Pozitivna Slovenija, kojim je do subote predsjedavao Zoran Janković i koji isto ima na njega komisija određene primjedbe. I onda tri stranke koje sada bi izašle iz koalicije sadašnje vlade Janeza Janše. Dakle, ostali iz sadašnje koalicije, ostali bi van nove mogućnosti, naravno stranka Janeza Janše i stranka Nova Slovenija koja je negdje blizu recimo Slovenskoj katoličkoj crkvi. U međuvremenu, kako korupcijske afere Jankovića i Janše te protesti građana mogu utjecati na dalji tok događaja u Sloveniji? To je dobro pitanje, jako bitno pitanje, jer nije u pitanju sada samo dogovor između političara i njihove odluke. Nisu tu u pitanju samo postupci koji trebaju i recimo ako slijedimo primjer kada je zadnja vlada Boruta Pahora, sadašnjeg predsjednika države, dobila nepovjerenje. Od tog dana pa do izbora bilo je malo više od 2 mjeseca do konstituirana novog parlamenta, u novom sazivu, bilo je to 3 mjeseca. Dakle, nisu ni samo to elementi za tu odluku, odnosno šta će biti, nego je ovo treće što ste vi spomenuli, odaziv javnosti. Javnost je u Sloveniji sada jako aktivna. Na osnovu zadnjeg prosvjeda u petak, koji je bio dosta uspješan, veliki su izgledi da se jedan dio tih prosvjednika i oformi u nekakvu grupu, koji bi možda u primjeru prije vremenih izbora se i formirala kao neka nova stranka. Dakle, ritam koji će davati javnost bit će itekako bitan za odluke političara, ne samo onih vodećih u strankama, nego uopće političara u slovenskom parlamentu. A postoji li mogućnost da raspisivanje... Drugo što bih htio reći... Izvolite. Da. Postoji li mogućnost da raspisivanje izbora u Sloveniji utječe na ratifikaciju pristupnog sporazuma Hrvatske s Evropskom unijom? Naravno da postoji. Iako je tu po tom pitanju postoji u slovenskoj politici u načelu visok stupanj konsenza. Dakle, tu po tom vjerojatno neće biti nekih konflikata između jedne i druge ili treće političke opcije. Ali bit će problem ako budu izbori da se lovi onda rokove, iako
uvažavajući ono što sam već spomenuo, da se govorimo o 3 mjeseca, moglo bi se još uloviti rokove u mjesecu maju, u 5. mjesecu, a znamo da se lovi kraj 6. mjeseca. Problem je jedino to da onaj koji predlaže gradiva, u tom primjeru je to zakon o ratifikaciji sporazuma između Hrvatske i Europske unije, u slovenskom parlamentu je vlada. I ako vlade nema, onda bi bio to problem. Dakle, jako bitno bi bilo da vlada prije raspuštanja, ako dođe do toga, do pada vlade, da vlada pošalje taj sporazum, što do sada nije učinila, u parlamentu u redovit postupak. Hvala vam najljepša. Bio je to Tomaž Šaunik, politički analitičar iz Ljubljane.